Danas je s menom a, gospođa Lidija iz... A, ovo nam nije brand, a, ovo nam je... Multi brand, zapravo mjesto na kojem se može kupiti više brendova. Pod imenom Good Place. A, pa prvo, koje brendove plasirate, a, čime se bavite, a, vi ste direktorica brenda. Da, da, pa prije nego što krenemo zapravo na priču o brendovima, htjela bih reći da smo jako dugo godina prisutni na hrvatskom tržištu i ljudi nas prepoznaju kao kuću koja prodaje unopiju namještaj. I a, zapravo svi znaju gdje smo, na Safkoj. Od ove godine smo uveli još tri brenda. Dva talijanska, koje su vanjski, vanj, uređenje vanjskih prostora, Talenti i Emu i uveli smo brand Rokoko Dekor koji proizvode strukturirane ekološke tapete za unutarnji i za vanjski prostor. A, dakle, vi plasirate a, nekoliko brendova na hrvatsko tržište, pa nam možete ukratko reći nešto o svakom brendu posebno. Unopio je tradicionalan brend koji svoje kolekcije izrađuje od stikovine i kovanog željeza. Talenti je brend moderni orijentiran, a, koji zapravo radi vanjski namještaj i, i, i koji se može koristiti za unutarnji. Dakle, da, mm. dizajneri rade sa tankom granicom korištenja i bilo vani ili unutra. Emo je više brend koji uh, se prodaje u Horeka kanalima zbog svojeg načina izrade, prilagođavanja željama kupaca i roku -like ko uh, proizvodi uh, strukturirane ekološke tapete kao to zapravo zadnje dvije godine to je potpuno novi proizvod strukturira prema slici koja, koja se producira uh -huh. a, mislim u zadnje vrijeme možemo primijetiti da je i stil života drugačiji da se mijenja a, i da vanjske prostore koristimo kao nekakve dnevne prostore znači imamo nekakve vanjske dnevne boravke pa jel to ima poveznicu sa s brendovima koje ste odabrali da ćete ih plasirati kod nas Upravo to, zato što ljudi žele si stvoriti vanjski prostor Kao mjesto gdje će, gdje će provoditi svoje vrijeme A mi kroz naše brendove imamo kompletan asortiman Od ležaljki, stolica, vanjskih puhinja, stolova Za manji broj ljudi, veći broj ljudi Zapravo kreiramo, kreiramo vrtove. E, dakle, kod vas se mogu kupiti proizvodi koje plasirate? Apsolutno Uh, I za kraj, uh, mislite igurati još neki brand u, u svoju ponudu? Pa zapravo kako smo, kako smo ove godine postali multibrand, uh, vjerujem da ćemo imati još brendova. Evo mislim da smo danas na Design Weeku zapravo dogovorili jedan uh, izuzetno lijepi, mladenački, veseli brend koji ćemo lansirati sljedećem jeziku. Ok, pa nadamo se i jedva čekamo vidjeti. Okay. Hvala vam puno. Hvala.